tri dionika su zapravo u ovome projektu. Jedan je lučka uprava koja je priskrbila sredstva da se pristan napravi, grad Šibenik koji se obavezao da će izgraditi pristupnu cestu i Jadrolinija koja se obavezala da će dovesti tamo adekvatne brodove veće kvalitete. Mi sad već u Šibensko-kninskoj županiji imamo onu poskočicu, kad nemate di sa brodom, onda nama šaljete stare karampane da nam povezuju otok. Ta se praksa jednostavno mora završiti i sva tri dionika moraju obaviti svoj posao. Ja sam ovdje i u funkciji predsjednika upravnog vijeća Lučke uprave Šibensko-kninske županije došao prije nekih dvije godine kada je ovaj projekt već došao do uporabne dozvole. Nas je dočekala uporabna dozvola i jedan nezahvalan zadatak. Ukoliko novi pristan ne bude u funkciji, treba vratiti 3,2 milijuna eura bespovratnih sredstava i što je veći problem, ako se ne stavi novo pristanište u funkciju, onda smo mi blokirani za bilo kakve daljnje investicije na području Šibensko-kninske županije, nositelja lučke uprave. Dakle, sada treba na neki način pozvati sve dionike da shvate da ovaj projekt generalno nije završen, on je završen samo u jednom dijelu, u dijelu pristana. Grad Šibenik mora riješiti sa svojim građanima. Gradonačelnik mora napokon otići na Kaprije. On mora shvatiti da su Kaprije dio Šibenika, da je to dio administrativne jedinice Šibenika. Mora tamo otići, pronaći rješenje koji je to najbolji itinerar kojim će taj put ići, riješiti također za starije nemoćne osobe jedan vlakić koji se također obećavao, recimo da budemo ekološki baterijski, takvih ima na mnogim mjestima, ako odete na nacionalni park Mljet, vidjet ćete ga tamo, vidjet ćete ga na Plitvica, vidjet ćete ga svugdje. To nije nekakav izdatak. I treća stvar, Jadrolinija se mora prestati ponašati maćehinski prema Šibensko-kninskoj županiji i dovesti nam prave brodove. To je jedna od demografskih mjera. Također, naši otoci ne smiju opustiti. Oni nisu samo sezonskog karaktera, tamo ljudi žive u drugom dijelu godine. Znači, i sa tim inicijativama ćemo ići, također i ova inicijativa sada gdje se riješila jedno kompromisno rješenje i zapravo kupilo vrijeme, ali kupilo vrijeme za grad Šibenik i Jadroliniju da riješe svoje funkcije. Znači, nove brodove, pristupna cesta, riješilo se tako da je župan uspio sa ministrom Butkovićem riješiti da idu 4 linije sa novog pristana, 3 sa starog. Kažem, to nije rješenje, to je jedna privremena mjera koja u ovom trenutku zadovoljava sve i županijsku lučku upravu da ne mora vratiti sredstva i da je dalje u kondiciji za apliciranje na EU fondove, ali grad Šibenik mora napraviti pomak. On mora sjesti sa ljudima tamo, sa svojim građanima i naći rješenje. A isto tako Jadrolinija mora Šibensko-kninskoj županiji osigurati brodove koji su danas moderni, koji su danas normalna stvar, a ne ono što ne vozi nigdje, da vozi nama. Šta će nam novi pristan ako nije povezan pristupnim putem? Šta će nam novi pristan ako na njega ne dolaze adekvatni brodovi, zbog čega se sve ovo skupa i radi? Hvala. Još jedna samo stvar, a to je, želili bismo obavijestiti javnost da je ovaj cijeli projekt prijavljen Olafu i Olaf je to zajedno spustio na DORH, ali oni će biti uključeni u istragu. Nama je ovo jako važna stvar, a to je da ne bi se slučajno dogodilo da zbog slučaja Kaprija da nam se u budućnosti ne odobravaju sredstva za modernizaciju, dakle, otoka, jer ovaj projekt kao takav je bio predstavljan na Kapriju kao da će dovesti do revitalizacije samih otoka, a zapravo smo doveli se do velikih problema, gdje je to sad postao nacionalni problem, gdje se otežava život ljudima na otoku, na neki način i uništava, a s druge strane, dakle, ta pristupna cesta nije napravljena, veliki brodovi za koje je napravljen gat se ne šalju, dakle, ne pomaže se starijim ljudima da im se omogući pristup novom gatu. I evo imamo prijavljen, dakle, taj slučaj Olafu i DORH-u da istraže potencijalne korupcije. Smatramo da je to jedan od razloga bio strateški zbog čega se ta plovna linija prebacila na novi gat, iz razloga što se onda otvaraju novi prostor, odnosno novi prihodi koji onda na račun naših mještana zarađuju neke druge. Evo, ako ima neke pitanja, to se čulo čak i do Zagreba argument da
postoji mogućnost da će mještani dovesti do situacije da se možda plati 3,2 milijuna eura, dakle, prema Europskoj uniji. Dakle, to se neće dogoditi pod broj 1 iz razloga što je to već zatvoren projekt, ali s druge strane se postavlja pitanje, dakle, koliko vrijedi ljudski život? Koliko vrijedi život naših otočana i zar mi moramo biti na sprovodima ljudi kada netko strada tamo, da krenemo promišljati da krive poslovne odluke mogu itekako utjecati na živote ljudi do te mjere da ih možda dovedemo čak i u smrtnu opasnost. Prema tome, za nas život otočana nema cijenu. Rekli smo da je to na razini za most generalno, da je to na razini nacionalne sigurnosti, jer ako ovako ćemo se ponašati prema našim otočanima, dakle, brzo ćemo izgubiti naše ljude. A s druge strane, ipak je netko postojao prije 500 godina plemičke šibenske obitelji koji su naseljavali sustavno i kapilarno otoke poput Kaprija. Ne vidim razloga zašto bi 500 godina nakon, kada se smatra da je društvo suvremenije i dakle, ide prema budućnosti, da mi zapravo idemo u obrnutom smjeru od naših predaka.